Kad smo već kod zanimljivih knjiga, predstavit ćemo i zanimljivu novinarku, scenaristicu, producenticu koja je napisala i vrlo, vrlo cijenjenu knjigu. Dakle, ja sam Danijela Stanojević-Majerić i želim ići u Francusku. Danijela je novinarka, scenaristica, producentica, ali odnedavno i spisateljica. Nauči psa trikovima, njezin je književni prvijenac. Iako bi prema naslovu mnogi zaključili drugčije, ova zbirka laganih priča nema baš nikakve veze sa psima i dresurom pasa. Ona se bavi međuljudskim odnosima koji su nekada vrlo komplicirani, ali čine naš život zanimljivijim i osebujnim. Posebno inspirativno mi je zapravo bila radna atmosfera i okolina. Mislim da se tamo zapravo uvijek pokaže kako je čovjeku vuk i kako se zaboravi ta solidarnost, prijateljstvo, kolegijalnost i tako dalje. Tu budu neke apsurdne situacije, a u privatnom životu mislim da su ljudi puno selektivniji ili bliski, otvoreniji. I to je zanimljivo isto. Nauči psa trikovima u Francuskoj je prepoznata kao knjiga koja nosi novi pogled na suvremeno društvo. UNESCO je stoga odlučio subvencionirati rad na njezinoj novoj knjizi. Kako ubiti svekrvu? Propitkuje patrijarhalno društvo i bavi se položajem žena u 4 europske države. No, da bi ova perspektivna književnica uspjela otići u umjetnički centar Camac, koji se nalazi u mjestu Marnay-sur-Seine, mora prodati 500 primjeraka knjige, odnosno na taj način skupiti dovoljno novca za Francusku. Bitno mi je zapravo da kupe različiti ljudi i naravno ja ću ih popisati na kraju svih 500 kupaca, na kraju sljedeće knjige Kako ubiti svekrvu, zato što im se želim zahvaliti, ali oni su zapravo ti koji su investirali u umjetnost, to je zapravo i njihovo djelo, da nije njih bilo, ne bi bilo ni te sljedeće knjige. Iako svjesna teške financijske situacije u kojoj se građani nalaze, Danijela se nada da će njezina neobična kampanja 500 komada do Francuske ipak uspjeti. Da, je, recesija je, ali ako se sjetimo da svi zapravo trošimo novce na, bezbroj gluposti, ja sam prva takva koja ode recimo u dućan i kupi neku majicu, evo recimo ova je majica košta 79 kuna, a zapravo ti knjiga na neki način produhovljuje i oplemenjuje. Onima koji su knjigu već kupili, Danijela ju je uz napisanu posvetu osobno poslala na kućnu adresu. Svi ostali to će moći učiniti u srijedu u zagrebačkom kinu Griču u 20 sati i 30 minuta.